Najdugovječniji proces za ljudska prava u Hrvatskoj. Danas ćemo marširati i biti glasni za sve vas, kao i pravo za svih potlačenih u ovom društvu. Jasno govori koliko je homofobno ustavno ograničenje iz 2013. zastarjelo, besmisleno i protuprirodno. Ono ne odgovara stvarno živote kojima živimo. Mi smo živi svjedoci i svjedokinje ove nepravde. Mi svakodnevno svjedočimo da lezbike, gejevi, biseksualne, trans, interspolne i queer osobe u Hrvatskoj stvaraju obitelj sa svojim djecom ili bez njih, ali i dalje ne živimo jednakost u pravima i dostojanstvu. Ma dobro nam došli i došao nam par ponosa!